Prva tema u najnovijim vijestima biti će Ethereum i što se to pobogu dogodilo, zašto Ethereum nije išao u nebo posljednjih 24 sata. Svi su pričali o tome, Ethereum merge, prelazak sa proof of work na proof of stake. I što se sad dogodilo, zašto mnogi nisu postali milijunaši, bogataši preko noći. Ima dosta vijesti, krećemo sa ovom. By the way, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako pratite kripto teme i kriptovalute, ljudi, slobodno se pretplatite na ovaj kanal. Jedan jedini like puno će pomoći u razvoju ovog kanala. Idemo odmah na Ethereum da vidimo što se to dogodilo. Ajmo pogledati zadnjih mjesec dana prvo. Zadnjih mjesec dana klik ćemo. Evo ga, znači Ethereum je bio pao dolje na 1400, koliko je, 1432 dolara i mnogi su rekli, ljudi, kroz par tjedana dolazi Ethereum merge, ovo je velika prilika za uzeti lovu, cijena će ići gore i krenulo je jedno jako, jako pumpanje, pozitivne vijesti i tako dalje. I onda ovdje lagano je to sve krenulo padati sa ovih tu 1400, on je došao gore na 1790, skoro na 1800, znači blizu 400 dolara rasta i tih 400 dolara onako činilo se dobro, činilo se ide to gore i tu sam ja već počeo pričati na kanalu, ljudi oprez, da li znate što znači buy the rumor, sell the news. Znači, ljudi, stari lisci u kriptu, ljudi koji su godinama unutra, ljudi koji imaju lovu, oni znaju što je to i oni su kupovali jako. Kupiš za 10-20 miliona dolara, cijena skoči 5%, 10%, tebi je to dosta, prodaš i to je to. A mali ulagači, početnici, oni misle, sad će na pragu ove vijesti ići u nebo, svi ćemo postati preko noći bogataši. E pa nećete, e pa nećemo. Tako da, mislim da se ovdje dogodilo točno to. Buy the rumor, sell the news, dugoročno. Ovo je jedan od najvećih događaja u povijesti kripta. Ništa kratkoročno, ništa od danas do sutra, tako da ovo je svakako velika vijest za Ethereum, mega vijest za Ethereum, mega vijest za cijeli kripto svijet. Idemo mi dalje u Koreju, čini se da će Du Kwon biti uhićen u Koreji, čini se da je nalog išao, cijena Lune naravno opet počela padat, međutim koga više briga za Lunu, mnogi dalje misle da će se obogatiti na Luni, mnogi dalje misle da će Luna jednom doći do 100 dolara, znači teški utopisti, ali dobro, uglavnom čini se da će čovjek u zatvor, čak i na pragu ove vijesti, već je cijena i ovim ostacima, ostataka Lune počela padati. Idemo mi malo dalje, idemo do Instagrama. Što ima na Instagramu, što ćemo sad raditi na Instagramu? Prvo ćemo pogledati profil od Cristiana Ronalda, znači on je jučer objavio ovu ovdje sliku u trenerci Manchestera, ovdje piše Tezos, 103 tisuće lajkova, 8 miliona lajkova. Slika je dobila 8 miliona lajkova ukoliko u 24 sata vremena. Tezos jučer odmah je reagirao, to je točno ova ovdje točka kad je on to objavio. Tezos je krenuo gore, međutim cijela ova situacija s kriptom, kako je sve išlo dolje, nije ni Ronaldo pomogao jučer Tezosu uz neke pozitivne vijesti da Tezos krene prema gore, jednostavno premali je njegov utjecaj na kripto tržište da bi jedan Cristiano Ronaldo mogao napuhati cijenu Tezosu, tako da stvarno ništa od toga. Ja se sad prebacujem na Instagram od Binance-a, želim vam nešto pokazati na Binance-u, ovo su isto lijepe vijesti za kripto svijet, oni su tamo na jednoj konferenciji gdje je Marija Šarapova ili kako ti ga već rade strašan marketing s njom, sad ćemo pogledati ovdje na storijima, vidio sam tu objavu, sad ćemo točno vidjeti gdje su je tagirali, je li ovo ovdje možda ona, je, evo je Marija Šarapova, promovira Binance, promovira cijelu ovu kripto zajednicu, tamo je gošća na eventu, međutim na njezinom profilu ona ima ovdje ljudi preko 4 miliona followera i ona je također dijelila objave, svašta u posljednja 24 sata. Evo ovdje sa Cizi Binance-om je objavila, tagirala je Binance, ovdje je objavila, znači da li je ovo previše za kripto, međutim nije, slikala se, objavila je sliku iz Diora, kao što znate tamo je moguće plaćati u kriptovalutama, tako da svakako za kripto zajednicu lijepe vijesti da ovako javne osobe da rade marketing pasivni, aktivni, nebitno kakav marketing, lijepo je da ga rade. Idemo dalje, pokazat ću vam još jednu jako lijepu analizu, znači 2022. Global Crypto Adoption Index top 10 po Chain Analysis. Pogledajte ovo, Kina je na broj 10,
Kina je na broj 10 se provukla, bez obzira na cenzuru, bez obzira na sve što se događa u Kini, bez obzira na ono, na onih 1100 zabrana majnanja, više ni oni ne znaju koliko su puta zabranjivali kriptovalute i Bitcoin u Kini. Međutim, pozitivne vijesti konstantno od tamo dolaze, ući u top 10 u takvim uvjetima je zaista, zaista velika stvar. Idemo dalje, što sam još spremio. Centralna banka Bahreina krenula je u testiranje plaćanja u Bitcoinu. Evo ću pratiti svakako. Možda bi se od ovoga moglo potencijalno neka velika vijest izdrojiti za cijeli kripto svijet. Što imamo dalje u Tajlandu? U Tajlandu malo nekih negativnih vijesti za kripto svijet. Na Tajlandu zabranjuju poslovanje kompanija koje imaju staking i lending u svojoj ponudi. Znači, više nećete moći poslovati u Tajlandu ako imate takve kompanije. Međutim, Tajland i dalje prima kriptovalute i njihov cijeli turizam je išao gore od kad su uveli kriptovalute i plaćanje u kriptovalutama u turizmu i čak imaju veliki porast transakcija od turista koji plaćaju u kriptovalutama. Tako da Tajland je očito rekao, ok, bit ćemo crypto friendly za sve koji žele plaćati, ali nećemo kompanije, ipak mi mislimo da lending, staking, da to nije dobro. Što smo još ovdje zabilježili da želimo ispratiti? Aha, evo ga, Robert Kiyosaki, on kaže, Robert Kiyosaki, savjetnik nekoliko američkih predsjednika, poznata ličnost u investiranjima, svi koji su duže u priči sa ulaganjima znaju ko je Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki kaže da će Bitcoin revolucija biti veća od jedne revolucije koja je svijet okrenula naopako, a to je revolucija baruta. Kad je otkriven barut, kad se pojavio barut, više ništa nije bilo isto. E sada on kaže da isto čeka Bitcoin. Međutim, Robert Kiyosaki, ja inače ne bavim se savjetovanjem, nisam financijski savjetnik, nisam kripto savjetnik i ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet. Međutim, ako imate 18 godina, 19 godina, 20 godina i jednostavno idete u bilo koju srednju školu u Hrvatskoj, nebitno je, možda ste i završili srednju školu, tek ste na fakultetu, prva godina, možda ste i druga, možda ponavljate prvu, nebitno. I ako želite biti spremni za budućnost koja vas čeka, ako želite biti spremni za sve što dolazi, moj prijedlog, moj savjet je svakako kopajte, istražujte sve vezano za kriptovalute. Međutim, paralelno s tim, kad sam već spomenuo Roberta Kiyosakija, pročitajte njegovu knjigu Poslovna škola, pročitajte njegovu knjigu Bogati otac, siromašni otac, pročitajte njegovu knjigu Proročanstvo, pročitajte njegovu knjigu Zašto želimo da se obogatite. Sve njegove knjige pročitajte, ali nemojte ih kupovati slučajno. Znači, još jedan moj savjet, ako želite čitati knjige od Roberta Kiyosakija, onda ih posudite u gradskoj knjižnici, a novac koji ste mislili možda potrošiti na kupovinu knjiga, lijepo imati sve te knjige, međutim, radije taj novac uložite u kriptovalute i nemojte ulagati u šitare, ulažite u prave, stabilne, kvalitetne projekte. A u koje ću ja to projekte ulagati, imate video, projekte u koje neću ulagati, imate i taj video i naravno kako zaraditi preko $600 godišnje sa samo dvije kave. Pogledajte i taj video, pogledajte ostale videa na kanalu, ja vas srdačno pozdravljam.